Dakle, nova strategija odgoja, obrazovanja, znanosti i tehnologije koja će biti na raspravi od sredine rujna do kraja godine ponudit će odgovore i na pitanja oko mreže škola. Ali ja vam ponovo kažem da škole u koje se učenici ne upisuju jer nemaju interesa za te škole, da ti smjerovi se neće otvarati. Dakle, mi u Hrvatskoj moramo imati takav obrazovni sustav koji odgovara interesima, sposobnostima i mogućnostima učenika, ali je istovremeno usklađeni sa potrebama hrvatskog društva. Možemo reći da su ovi upisi pokazali još jednu stvar. U Hrvatskoj ima višak nastavnika. Taj višak nastavnika je vrlo, vrlo lako obrazložiti. U proteklih 10 godina u Hrvatskoj se smanjio broj učenika za 60 tisuća. Istovremeno, broj učitelja i nastavnika je stalno rastao. E-upisi su pokazali u kojim školama nije uopće bilo opravdano raspisivati toliki broj mjesta. Raspisano je 10 tisuća mjesta više nego što ima učenika. Prije nismo imali tako transparentan sustav kao što su e-upisi, gdje mi u svakom trenutku vidimo u kojoj školi se ne može formirati razred. Prijašnjih godina to se rješavalo ispod stola, netransparentno, što više nije moguće. Neki to ne razumiju, ali morat će se pomiriti s činjenicom da se propisi moraju poštivati. Problem u Crikvenici opet je zapravo vezan uz dezinformacije novinara koji je pisao tekst. Dakle, ja ne mogu vjerovati, a vjerujem da ćete se složiti sa mnom, ako radite neki tekst o nekom problemu, a da pri tome ne postavite pitanje i ministarstvu kojeg u tom tekstu spominjete. Prema tome, u Crikvenici je problem vezan uz nemogućnost ustrojbe razreda za koji se nije prijavio dovoljan broj učenika. Ravnatelj je na vrijeme upoznat sa tom situacijom i njegova dužnost je bila da osigura učenicima da se upišu u one smjerove u kojima su razredi već bili formirani. Mi ćemo sutra posjetiti školu u Crikvenici i vidjeti sa ravnateljem zašto nije učinio ono što je kao ravnatelj mora učiniti. U ogromnu većinu škola, 99%, sve je učinjeno na vrijeme u skladu sa pravilnikom o upisima, u skladu sa rješenjima kako se formiraju razredi. Ovdje to nije učinjeno i ja bih mogao pitati ravnatelja što je radio cijelu godinu, zašto nije promovirao svoju školu tako da bi se djeca upisala u ona usmjerenja koja to škola nudi.